Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Počinje dnevnik radio televizije Herceg Bosne. Evo nekoliko naglasaka posljednjeg dana mjeseca srpnja. Federalna vlada u Mostaru o aluminiju. Tvrtka treba nastaviti s radom. Na žestoke napade iz Sarajeva glede navodnih izjava o uticaju radikalnog islama u Bosni i Hercegovini, hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović poručuje, sve je izmišljotina. Vruće nogometno ljeto u Mostaru. Zrinski sutra dočekuje nizozemski Utrecht. Vlada Federacije u Mostaru raspravljala je o problemu aluminija. Zaključeno je kako će mostarska tvornica nastaviti raditi, ali uz neke nepoznanice. Naime, još nije poznato u kojem obliku će aluminij nastaviti poslovanje. Priču ima Damir Bliznac. Plan za spas aluminija kreće se u dva pravca. Jedan je, a naglasak je na njemu, da uprava restruktuira poduzeće do kraja godine. Znači, ako ne bude išlo to, onda će se gledati šta su druge mogućnosti i varijante. Naravno, je tu u pitanju, znači, prestanak ovog pravnog kontinuiteta i prelazak u neki novi pravni kontinuitet. Istovremeno, oživljavanjem pogona ljevaonice i anoda tražit će se i potencijalni investitori. Zainteresiranih ima, no ponude za vladu u ovom trenutku nisu prihvatljive. Zahtjevi u ovako nervozno vrijeme su od strane potencijalnih partnera relativno visoki, koje ne možemo ispuniti ili ne želimo ispuniti ne po svaku cijenu. Federalni premijer je naglasio kako bilo kojim rješenjem da se bude išlo ili restrukturiranje ili promjena pravnog kontinuiteta, prioritet su zaposlenici aluminija, odnosno njihova sudbina. Rekli smo da se izvrši znači imenovanje četiri grupe zaposlenih u četiri grupe. Oni koji su danas za penziju i oni koji će prispjeti tri godine do penzije. Zato što u tom slučaju mogu ići na biro po našem zakonu i povezat će im se staž i naravno imat će i određenu, da kažem, sa birova određeni 12 mjeseci određene naknadu i imat će zdravstveno osiguranje, što je vrlo bitno. To je jedan socijalni aspekt. Sljedeće jeste da se odaberu oni bez kojih tehnološki aluminij ne može, jer kako god bilo brzo na srednji rok ili na duži rok, aluminij će opet raditi. Znači, on će raditi samo na određen način, da kažemo, prepakovan, tako u skladu sa tržnim principima. I naravno da se izrazi i onaj broj koji hoće da dobije otpremninu. Federalna ministrica financija Jelka Milićević osvrnula se na mirovinski staž djelatnika aluminija. Svi radnici koji do kraja 2019. godine budu, jer mi imamo planirana sredstva uvijek po godišnjem proračunu, sad imamo za 2019. iduće ćemo godine imati za 20. i tako redom, znači koji ostvaruju pravo, mogućnost odlaska u mirovinu, da će im se povezati taj staž, a imamo, to je sukladno zakonu o funkcioniranju fondova za zapošljavanje, radnici kojima fali 3 godine do odlaska u mirovinu, oni imaju poseban status u zavodima za zapošljavanje, imaju plaću i imaju na tu plaću plaćanje svih poreza i doprinosa i nakon te 3 godine oni imaju status odlaska umirovljenika i ispunjavaju sve uvjete za odlazak u mirovinu. Znači, radnici koji su, da bi došli u tu fazu 3 godine na skrb u zavod zapošljavanje, morali bi imati povezani staž, ovi 17 mjeseci što radnicima aluminija fali. Federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Đindić kazao je kako je uprava aluminija danas iznijela samo nacrt plana restrukturiranja, a službeni bi trebao biti dostavljen kroz tjedan dana. Plan bi se trebao realizirati kroz 3 faze. Ne mora značiti da je prijedlog jest jednako i rješenje. Prva faza je pokretanje livnice, druga faza je pokretanje pogona izrade anoda i treća faza je elektrolize. Dakle, u te 3 faze, 3 koraka su napravljen plan. Ono što je i premijer malo prije rekao jeste da smo mi tražili danas na ovom sastanku da nam se finansijsko-tehničko-tehnološka analiza dostavi svih tih faza i tog plana koji su oni zacrtali. Dakle, mi danas nismo mogli na osnovu njihovog prijedloga ili nacrta plana pokretanja proizvodnje, nismo mogli odmah reći sve, nek smo tražili dodatne podatke i nakon što oni nama dostave dodatne informacije, mi ćemo ponovo s njima sjesti i razmotriti šta je ideja. Ono što smo čuli na samom sastanku jeste da se radi u suštini o poslovima usluge. Dakle, neki od kupaca doveze sirovinu, oni pretope i isporuče tom istom kupcu, dakle, obrađen proizvod ili zliven proizvod i to bi bila neka faza prva gdje bi se zaposlili svi kapaciteti linci. Nakon toga već sutra imaju razgovore sa
kupcima ili dobavljačima iz Crne Gore, iz Švicarske ili Španije, tako nešto. Dakle, to su kupci za node, gdje će s njima razgovarati o eventualnom prepravci svojih modela i načinu izrade i livenja izrade anoda i eventualno sklapanju nekih ugovora s njima. Dakle, to su sad samo prijedlozi koji će u narednih par dana doživjeti neku radnu verziju i prema nama doći kao zvanični. Za uspješan plan oporavka treba će se riješiti i dugovanje aluminija. Najveći vjerovnik je Elektroprivreda Herceg Bosne. Za rješenje tog duga ponuđene su dvije mogućnosti. Prva mogućnost je da mi promijenimo odluku koju smo donijeli još negdje sredinom prošle godine i na to mi nismo pristali. Druga varijanta je da se kroz sudski postupak koji je u toku napravi sudska nagodba o reprogramu duga na neki period uz neki grace period, a zatim dogovori način plaćanja budućih faktura. Mi smo danas jednu i drugu informaciju primili k znanju i dali saglasnost ili dali uslovnu saglasnost za drugu varijantu, dakle da uprave u skladu sa zakonom jedne i druge kompanije kroz sudski proces ili sudsku nagodbu napravi način na koji će se snabdijevati aluminij u budućnosti električnom energijom. Novinarima su se obratili i predstavnici Aluminija. Predsjednik Skupštine sindikata Pero Bebek je iznio i konkretne brojke i datume navedene u nacrtu plana oporavka Aluminija. Ljevaonica bi se trebala pokrenuti do početka listopada, a tvornica anoda u razdoblju od listopada do studenog. U prvoj varijanti ide 125 djelatnika u Ljevaonici i ide još 106 ljudi koji su ostražara, vozača kamiona, šta ja znam, tako ti neke stvari koji su za cijelu firmu. U drugoj varijanti kod anoda idu 104 djelatnika. Treća varijanta je elektroliza, to su takozvane ćelije, one su ono ugašene, betonirane, ali nisu sve, znači 80 njih nije, jer zbog nedostatka novca nisu bile startane, a bile bi startane da je bilo novca. Znači, od 1.10. bi i kod njih došlo do čišćenja, znači kobrama bi se razbijao taj materijal sličan betonu i polako bi se ušlo u fazu 32 ćelije da startaju plus 32 ćelije. Znači tu bi radila 152 čovjeka i trebalo bi ulaganje 6,3 miliona za te 64 ćelije, znači to je samo jedna četvrtina. VD direktor Aluminija Dražen Panđa najavio je novi sastanak s vladom. Sastanak je opet sa vladom po nekom zaključku dogovoren za mjesec dana i kada ćemo evidentirati da li je taj smjer koji smo se mi sada dogovorili da zauzmemo i da pokušamo raditi ovaj plan restrukturiranja i podizanja firme iz pepela, odnosno podizanje u tri etape izvediv. Ukoliko bude izvediv, nastavimo dalje. Rok koji nam je ostavljen do 6.12. dokad vrijedi uredba o konsultaciji. Jeruzalem Post objavio je da je tijekom posjeta Izraelu hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović rekla kako je Bosna i Hercegovina pod kontrolom radikalnog islama. Izraelska novinarka opovrgava da je to napisala, Grabar-Kitarović jasno i nedvosmisleno demantira. Hrvatska predsjednica na državnu politiku iz Sarajeva u stilu rekla kazala odgovara. To su komentari na komentare jedne novinarke koja je to napisala. Ponavljam, to nisam rekla. A ove žestoke reakcije koje čak uspoređuju Hrvatsku s fašizmom ili fašističkom državom u potpunosti odbacuje, mislim, to je totalni nonsens. O tome neću govoriti. Definitivno došlo je vrijeme da se malo porazmisli o odnosima između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, jer upravo suprotno, nažalost, u posljednje vrijeme vidimo niz koraka koje Bosna i Hercegovina poduzima prema Hrvatskoj, a koji su prilično agresivni od optužbi za nelegalni rad naših tajnih službi do prijetnje pravosudnim tijelima kad je riječ o Pelješkom mostu itd. Mi bismo trebali razgovarati o suradnji, o tome kako rješavati zajednička pitanja i prijetnje koje se očito javljaju ponovno na našem prostoru i kako možemo jedni drugima pomoći u rješavanju tih problema. A s druge strane, Hrvatska je tu i Hrvatska ostaje spremnom pomoći bilo kojoj susjednoj državi, uključujući i Bosni i Hercegovini, u procesu reformi i svemu ostalome što treba ispuniti kako bi što prije postali članicom Europske unije.
A radikalno-liberalni krugovi u Sarajevu, predvođeni Komšićem i pojedinim medijima, ne popuštaju, već se još više žeste na demantije, jer valjda nisu zadovoljni istinom koja ugrožava njihovu istinu. Kolega Zoran Krešić iz Večernjeg lista komentira taj političko-sociopsihološki fenomen. Pa zapravo mislim da je i kroz ovu cijelu aferu, ako je uopće tako možemo nazvati, ili neku izmišljenu aferu, se potvrdila ona Andrićevska teza iz pisma napisanog 1920. godine o zemlji mržnje. Ovdje još uvijek neki vode ratove, ovdje se vode i hibridni ratovi i druga vrsta ratova. Zapravo u pozadini cijele ove fake vijesti koja je izmišljena oko toga što je rekla predsjednica, u stvari nije rekla, je zapravo isijela tolika količina mržnje, međusobnog nepodnošenja, da je zapravo postavlja pitanje svakom racionalnom čovjeku koji živi ovdje, jel se isplati uopće ovdje živjeti i ostajati, odnosno funkcionirati. Ono što je apsolutno, mislim, više nego potrebno jeste ustrajati na dekonstruiranju takve vrste laži. I ono što je zapravo potrebno svima ovdje koji žive u Bosni i Hercegovini, da se konačno pogledamo u oči, prestanemo voditi ratove i prestanemo voditi sulude ideje i provoditi inicijative koje zapravo mogu ponovno vratiti u sunovrat svega onoga čega smo bili svjedoci 90. godina. I dok se jedni bave politikanstvom i u srpnju izmišljaju toplu vodu, japanska vlada donirala je vrijednu opremu vodovodnim poduzećima iz 8 gradova i općina u Bosni i Hercegovini. Jedan od njih je i Ljubuški, u kojem je danas održana primopredaja. A sve je pratila naša ekipa. Vrijednost donacije je oko 885 tisuća maraka, a suvremena komunalna oprema pridonjeće poboljšanju kvalitete života lokalnog stanovništva. Ali i za privlačenje investicija vrlo bitna je infrastruktura, komunalna infrastruktura, bez njih ne možemo dalje, ne možemo naprijed. Stoga s osobitim poštovanjem i zahvalnošću danas još jednom pozdravljam naše goste i zahvaljujem na doniranoj opremi. Ovo je jedan korak u konačnom ili krajnjem uređenju i komunalnih poduzeća, ali i komunalne infrastrukture od koje na nama svima puno ovisi, dakle, kad se tiče kvalitete života. All equipment for the water utility companies in Bosnia and Herzegovina. Vlada Japana kroz investicije u škole, bolnice i razne druge objekte Bosne i Hercegovine je pomagala u više navrata od završetka rata. Kroz ovu donaciju smo prepoznali potrebe za unapređenje komunalne infrastrukture i unapređenje javnih usluga u lokalnim zajednicama. Po sporazumu kojeg smo zaključili s Ministarstvom vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH, naša je obaveza bila da isporučimo opremu koja će služiti za unapređenje usluge vodoopskrbe u lokalnim zajednicama. Oprema se sastoji od 15 različitih elemenata, od lokatora preko cijevi i detektora curenja vode pa sve do rezača asfalta. Jedni od korisnika donacije bit će komunalna poduzeća iz Ljubuškog i Gradiške. Njihovi predstavnici nisu krili zadovoljstvo današnjim događajem. Mi smo također nabavili sofisticiranu opremu, nabavili smo rezače asfalta, pumpe za čistu vodu, pumpe za prljavu vodu, tragače metalnih cijevi, tragače plastičnih cijevi, što će nam također, evo kao i kolegama, pomoći u otklanjanju kvarova i traganju za kvarovima, što će naravno poboljšati, trebalo bi dovesti do smanjenja gubitaka u našoj vodoopskrbnoj mreži. Ogledalo svakog grada je komunalna infrastruktura, tako se mi trudimo i u našoj sredini da obezbijedimo maksimalne uslove za razvoj komunalne infrastrukture i da obezbijedimo maksimalne kapacitete u budućnosti za buduće generacije da bi mogli koristiti ove značajne resurse za život. Dakle, naše komunalno preduzeće je apliciralo za sofisticiranu opremu za održavanje i upravljanje monitoringom cijelog našeg sistema vodovodnog i sigurno će nam značiti u razvoju naših kako domaćih kapaciteta, tako i sa kolegama u okruženju gdje usko sarađujemo na mnogo programa. Zamjenik ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH istaknuo je kako se Japan još jednom iskazao kao zemlja prijatelj Bosne i Hercegovine. Zemlja koja zaista osjeća na pravi način gdje treba pomoći kad je riječ o Bosni i Hercegovini. Ovo čemu danas prisustvujemo nije ništa spektakularno, ali je zaista odraz činjenice da se na ovaj način
vlada Japana očituje u iskazivanju podrške našim ljudima, našim građanima u onoj oblasti koja je za njih vrlo bitna, to je oblast komunalne infrastrukture. Današnja isporuka opreme druga je u okviru ovog projekta, a prva je bila u proljeće ove godine. Na ovaj način vlada Japana isporučila je sve ono što se obvezala potpisanim sporazumom, a ukupna vrijednost donacije je oko 2 milijuna maraka. Sredina je ljeta i mnogi su u mislima još daleko od predstojećih radnih ili pak studentskih obveza. No, valja misliti kad na jesen zasvira akademska himna, gdje se smjestiti jer Mostar je sve atraktivnije mjesto za odabir studija. Okončan je natječaj za studente starijih godina za smještaj i prehranu u Mostarskom studentskom centru. Sutra će biti objavljeni rezultati. Ove godine pristiglo je 10 puta više prijava nego prošle godine. Što studentski dom nudi i kakve su novosti ove godine, provjerila je Marlena Knezović. 260 studenata starijih godina dobit će smještaj u Mostarskom studentskom domu koji već nekoliko godina slovi za najmoderniji studentski dom u regiji. Pristiglo je 450 prijava. Po ovom natječaju za starije studente mi smo i jako zadovoljni, imamo 10% povećanja u odnosu na broj aplikacija prethodne godine, unatoč nekim predviđanjima da bi se moglo dogoditi pa studenata, da bi se to moglo odrasti na naš broj aplikacija, međutim ne, mi bilježimo porast i evo, mislim da je to zapravo pokazatelj kvalitete i onoga što mi nudimo našim studentima. Mostarski studentski centar primit će još i 160 brucoša, to jest studenata prve godine. Takav natječaj bit će objavljen krajem kolovoza. Imamo mi tu kategoriju studentska solidarnost, znači studenti koji su aplicirali nalaze se ispod crte, pa imaju prijatelje koji su dobili, onda većinom on traže da se prime i oni kao treći ležaj itd. Imamo socijalnu komponentu itd. Tako da negdje brojka 450 do 500 studenata čak poraste u tijeku jedne akademske godine na smještaju u Studentskom centru Mostar. Studenti plaćaju smještaj 159 maraka mjesečno, dok sobe s hladnjakom i klima uređajem plaćaju 165 maraka. Kroz ovu akademsku godinu planiraju se gotovo sve sobe opremiti s klima uređajima. Kada su studenti u pitanju, znači evo, to je osnovni smještaj koji oni dobivaju, uz to internetski i kablovski priključak, svaka soba posjeduje Wi-Fi u hodnicima i svim zajedničkim prostorijama. Također studenti koji po natječaju, bilo da je riječ o starim studentima ili brucošima u rujnu koji dobiju smještaj u Studentskom centru Mostar, imaju 3 obroka dnevno osigurana, znači doručak, ručak, večera, sve dane u tjednu. To također studentski centar izdvaja od ostalih studentskih centara. I kada su ostale usluge u pitanju, mi smo prije par godina pokrenuli naše sportske ekipe koje su već poprilično poznate, natječemo se u premier ligama i najvišim sportskim rangovima. Imamo tu portal www.pogled.ba preko kojeg je već velik broj studenata prošao svoj pripravnički staž ili volonterski itd. Tako da sve studente kada dođu na početku akademske godine upoznamo sa našim dodatnim sadržajima i ponudimo im priliku rada. Tu je naš student servis koji naravno evo i trenutno jako aktualno radi, sezona je u tijeku, tako da ima jako puno posla i velik broj studenata koji dođe u Studentski centar Mostar odmah se aktivira, prijavi se i čeka pozve na posao, tako da smo i u tom segmentu prezadovoljni. Mnogi očekuju kako će dobiti smještaj u centru i time olakšati sebi, ali i roditeljima koji ih financiraju. Dok novi studenti ne dođu, u centru se pripremaju završni radovi, pa tako se radi i terasa. Tijekom ljetnih mjeseci turistima se nude sobe preko Bookinga i drugih platformi. Od tog novca studentima će se osigurati neke nove aktivnosti, poručili su iz Mostarskog studentskog centra. Zrinski će sutra pod Bijelim brijegom u sklopu drugog pretkola Europske lige ugostiti Utrecht. Povoljan rezultat s gostovanja plemićima daje nadu kako mogu proći dalje. Povodom sutrašnje utakmice danas je u službenim prostorijama održana konferencija za novinare. Detalje ima Tihomir Šutalo. Plemići su u prvom meču izborili ohrabrujućih 1-1, zatim 3 dana kasnije pobijedili Velež u gradskom derbiju, što je dodatno ulilo samopouzdanje među igrače, ali i navijače Zrinskog. Govoreći o sutrašnjem meču, trener Plemića ističe kako je Utrecht dobra i kvalitetna momčad. Mi očekujemo da će oni igrati isto kao što su igrali i Utrechtu. Znači oni su izveli Utrechtu ultra napadačku postavu sa praktički 3 vezna koji nijedan od njih nije nekih većih defanzivnih sklonosti
jednostavno su tako su igrali kroz pripreme, ove pripremne utakmice, tako da ih sutra očekujemo isto ofenzivne. E sad, šta će se događati tijekom igre, zavisno od rezultata, kako će se to možda rotirati, kombinirati unutar same utakmice, to ćemo vidjeti sutra, ali u svakom slučaju mislim da oni ni ne znaju drugačije igrati nego ofanzivno. Govoreći o slabostima Utrehta, trener Hari Vukas ističe kako i oni imaju svojih nedostataka, te kako će ih pokušati iskoristiti na najbolji mogući način. A svaka ekipa ima svojih slabosti. Mi smo analizirajući njih, iako vam moram reći da smo došli do jako malo materijala s njihovih utakmica, jer jednostavno su to tako sakrili vješto, tako da je ali uspjeli smo doći do nečega i uspjeli smo uočiti neke stvari, već smo na tim stvarima radili i Utrehtu, tako da ima slabosti, nadamo se da ćemo ih iskoristiti, ali svi znamo kolika je njihova kvaliteta, jer mi zbilja njih to svi znaju, nema tu ni podcjenjivanja, ni umanjivanja neke kvalitete i sve to skupa na kraju krajeva dolaze iz lige koja je kvalitetna. A vidjeli ste i sami prvu utakmicu, kakva je to individualna kvaliteta određenih igrača. Imaju neki igrači koji su tu igrali i za PSV. Iz Utrehta su nakon prvog meča uvjereni kako će proći dalje. Podcijenili su Mostarce, što im je samo još veći motiv za sutrašnju utakmicu. Vidio sam po njihovim izjavama nakon prve utakmice da su oni jednostavno uvjereni u taj prolaz, da su puno kvalitetniji od nas, da smo mi tu postigli nekakav gol, da su oni imali puno šansi, šta je. Međutim, ne bi to bilo loše kad bi oni nas malo podcijenili, bili tako sam uvjereni u prolaz. Trener Plamića nije htio otkriti sastav za sutrašnji meč, ali je kazao kako su svi spremni. Ako momci izađu, budu kompaktni i budemo radili ono što se dogovorimo, mislim da imamo izgleda. Slobodan Jakovljević u prvoj utakmici morao je napustiti igru zbog ozljede. Za sutrašnji meč je spreman, ističe kako ih očekuje teška utakmica, ali da uz pomoć navijača mogu ostvariti pozitivan rezultat. 4 godine sam ovdje, igrao sam protiv Legije i protiv Maribora i uvijek je hvalio taj neki deli sreće možda da prođem u narednu rundu tih kvalifikacija. Opet kažem, Utrecht je jako kvalitetna ekipa i na nama je sutra damo svoj maksimum. Šta će biti? Opet, ja to ne mogu da predvidim, ali nadam se uz podršku naših navijača koji će biti sigurno naš 12. igrač da možemo doći do pozitivnog rezultata. Upravo zbog tih ljudi i tih navijača i ovoga grada mi imamo obavezu ne da obećamo ili garantiramo, to ne može niko, prolaz, ali ono što moramo napraviti je dati svoj maksimum, totalni ono maksimum, jer to je naša obaveza prema svima njima, prema klubu, gradu i navijačima. Utakmica između Zrinskog i Utrehta igra se sutra s početkom u 19 sati na stadionu pod Bijelim brijegom. Iz kluba su pozvali navijače da dođu u što većem broju kako bi dali podršku svojim igračima u njihovoj daljnoj borbi u europskim natjecanjima. Bilo je to još jedno izdanje dnevnika Radio Televizije Herceg Bosne. Poštovani gledatelji, hvala za pozornost i doviđenja.